Knjigu 58 HOS u obrani Vukovara i Bogdanovaca Damir Markuš pisao je 5 godina. Kroz nju je, kaže, želio ispričati kako su se oni, njegovi prijatelji, suborci, branili i borili za Vukovar, te kako su uspjeli izići iz opkoljenog grada. U knjizi su prikazane fotografije s prvih crta bojišnica. Knjigu sam napisao prvenstveno zbog toga ono što se ne zapiše nije se ni dogodilo. Jednoga dana naše vrijeme sve prolazi, odlazi, umiremo, knjiga će ostati. Neka ostane za buduće generacije da se nikad ne zaboravi, jer zaboraviti njihovu žrtvu je kao pljunuti na njih.